za istinu, nego je ovo posao na istini. Istina je voda duboka, ali ko vidi, vidi. Ko proniče, proniče. Istina nikoga ne bi trebala... Nikoga ne bi trebalo biti sram istine. Niko se ne bi trebao uvrijediti. Istina može boljeti. Naša istina ne boli, ona je dobra. Ona je teška, krvava, ona je recentna i doprinos Gromova u toj borbi za Hrvatsku je bio ogroman. Nije da na meni da o tome govorim, ovdje ima ljudi koji su za ovom govornicom, a posebno u publici, u tome sudjelovali. Ja kraj Hrvatske, Karlovac i Sisak, u povijesti bio najvažniji. Svi su bili važni, ovo je bilo najvažnije. Nije slučajno ovdje bila utvrda i zvijezda. Nije slučajno bila utvrda u Sisku. Ovdje se branila Europa. Neko će reći kršćanska Europa. Neko će reći ova naša Europa, kako je postojala ranije i kako postoji danas. To je bio sraz sila u kojem je lokalno stanovništvo, Hrvati, i tako su se zvali Hrvati, ovdje, u Dalmaciji još ne. Njemu zagorčat život, jer on od sebe daje koliko može, ali ne može sve. Potrebna je akcija drugog tipa. Dakle, je li normalno da država koja kažnjava i treba kazniti one koji su počinili ratne zločine, 25 godina nakon rata, kao za auto, kasko, odgovornost, te iste ljude tereti financijski? Iznosimo od više miliona kuna. Zato ću biti vrlo jasan i ponovit ću da me ne hvataju za riječ. Mogu za rogove, za riječ neće. Dakle, to je situacija koja traži koordiniranu i visoku političku akciju. Potpuno čiste savjesti. Ako si kriv, kažnjen si. Ali kazna ima svoju granicu. I kao što rekoh, ne smije se pretvoriti u zlostavljanje. Što da ljudi koji su već odgovarali za svoje grijehove rade da opljačkaju banku? To ne može riješiti ni jedan sam ministar, to ne može riješiti ni državno odvjetništvo, jer dolaze u situaciju da oni moraju kršiti zakon. Dakle, to može oprezno, sućutno, inteligentno riješiti predstavničko tijelo i hrvatska vlada. Pustiti da se ponašamo kao zadnji naivci. Greške i zločini se događaju. Za njih se imali smo i tu epopeju i katastrofu sa Hagom, koja je na kraju završila sretno za nas. U najvećoj mjeri sretno. Ali to je visoka cijena i visoka lekcija. Šta rade Amerikanci sa svojim vojnicima, doduše oni su svjetski policajci, kada ti vojnici pređu onu granicu? Sude im američki vojni sudovi. Da li ih natjeraju da nakon toga njihovi unuci prodaju svoju šljivu i njivu? Ne. Dakle, ti ljudi imaju određenu vrstu sigurnosti da će kad pređu crtu, ne baš svaku crtu, da će država stajati za njih, pravedno ih sankcionirati ako za tim postoji. To je ono što sam htio reći. Posebno ovo zadnje, o tome sam razmišljao i razgovarao sa potpredsjednikom vlade. On radi ono što može, ali zakon ga tu ograničava. Zna se koji i kako može promijeniti hrvatske zakone. A mi smo država vladavine prava, mi smo članica Europske unije, Saveza zapadnih država, koji je branjen u povijesti, dok je jednom hvala vam na pozivu, osobita mi je čast i uvijek se osjećam pomalo i ponizno, vrlo rijetko i vrlo oprezno koristim riječ ponizno. Njoj nije mjesto u sportu, mjesto je u nekim drugim ljudskim odnosima, jer ovdje sam pred ljudima koji su u vrijeme dok sam ja završavao studij i mnogi od nas u hrvatskoj politici nosili glavu u torbi, ali su im oči vidjele daleko i vidjeli su istinu, tu vodu duboku. Cure i dečki, ipak prije svega dečki, puno vam hvala i živjeli.